Dobar dan, lijep pozdrav svima, na mene opet i evo objašnjenja od prethodnog trika. Nadam se da vam se trik svidio, da ne duljim, krenut ću odmah sa objašnjenjem. Dosta je fora, nadam se da ćete ga dobro uvježbati i impresionirati svoje prijatelje, neprijatelje, obitelj, koga god. Dobro, kome god ga pokažete da će biti dobro. Pa ajmo vidjeti. Dakle, za trikom treba ne 6, već 7 karti, prva tajna. Naime, ovdje se skriva jedna crna karta. U ovom slučaju devetka pik. Ja za tri koristim dvije osmice i dvije devetke, te ovdje dvije devetke i osmice, ok? Znači to je to. E sad, tu devetku naravno sam sakrio ovdje iza i ona se ne vidi. Dakle, postoje dvije opcije, a to su sljedeće. Ja mogu trik krenuti sa kartama na stolu, znači ovako lijepo fino posložim da se ta devetka ne vidi. I sad kažem nekom, hoćeš trik, može. Evo imamo ovdje tri crvene, tri crne. To je jedna opcija. Druga opcija je da krećem iz ruku, odnosno da kažem može trik, može, imamo ovdje tri crvene i tri crne karte. U tom slučaju mi isto opet treba stol, ali malo možda pristupačnije. Okay? Dakle, kažem imam tri crne, tri crvene, ok? E sad, crne ću staviti odmah dolje. Da, bitna stvar, ne kažem imam osmicu tref, devetku tref, osmicu pik, ovdje imam devetku herc, devetku karo i osmicu herc. Na to neću skrenat pažnju, čak što više ne smije na to skrenat pažnju, pardon, da se ne skuži da u jednom trenutku ove devetke tref neće biti, a bit će devetka pik. Znači, to je zapravo glavna tajna ovog trika, da nisu ove tri crne karte stalno tu. E sad, znači, nakon što ste to rekli da imate tri crne, tri crvene, lijepo ih ovak skupite, okrenem crne, okrenem crvene i mogu krenuti s trikom. Naravno, pri skupljanju pazim da ovdje ne pokažem da su četiri. Znači, pažljivo iskupim, kazim. Ok, e sad kažem, crna, crvena, naravno ovdje nije crvena zapravo, nego je crna. Ok, već ste ih smrdali. Crna, crvena, crna i crvena. Ovdje držim dvije karte normalno, ok? Znači, dvije crvene su mi još ostale. Crvena, stajem lijepo gore. Kako stavim, tako sve poravnam, pucnem, puhnem i što se dogodi, crne karte skoče dolje. E sad, situacija mi je ovdje crvena, crna, crvena, crvena, ok? Što moram napraviti? Jedan mali potez, nije težak, dakle primim karte u desnu ruku, ovak, ok? I sad uzmem doljnju. Znači s prstima ovim držim, znači između palca i srednjeg prsta. Sa prstima uzmem doljnju i zatim uzmem ovu tu. Ok? I tu je držim i dalje dvije. Od ozgora to izgleda ovako. Hop, hop. Znači stvarno od ozdola još jedan put. Tk, tk. Ok? Tu. Stavljam ovu gore i ovu tu. I to je to. Ovdje držim dvije. Ok? Tu je crna ispod skrivena. Još jedan put kako to treba izgledati u brzini. Crne skoče dolje, crvene skoče gore i to je to. Ok, znači stavim ih gore. Ok. E sad, idemo drugi dio trika. Kažem, ajmo ponoviti ovo još jedan. Možda mislite da sam vas prevario ili nešto slično. Možda da li ne vjerujete u čaroliju, pa ajmo vidjeti. E sad, ovaj put malo drugačije. Prvi put dok sam stavljao karte jednu po jednu, nisam ih pokazivao. Ovaj put ću ih pokazivati. Međutim, neću pokazati baš jednu kartu. Kakva jest. A to je normalno ova tu crna, jer nju ne smiju vidjeti. Dakle, kako to radimo? Znači, kažem prvo crna karta, ide prvo. Sad, ja ovdje, moj pogled je usmjeren na kartu, kao da se i sam uvjerim da je stvarno crna. Znači, ja sad gledam u kartu, vi sad ne vidite, ali gledam u kartu. Znači, crna karta, prva. E sad, kažem crvena, okrenem sve, znači neću sad ovo napraviti. Samo ću okrenuti cijeli ovaj kup i reći crvena i pogledati u publiku. Oni će onako pogledat mene, velika većina će pogledat mene, ali će dijelom oka vidjeti ovu crvenu kartu, ali neće se uopće obazirati na to što nije to ova karta. Čak neće ni skužit, a i da skuže, koga briga, i ova tu bi isto trebala biti crvena. Tako da ono, ovo je dosta zapravo psihološka stvar, neću se sad u to upuštati, ni ja baš ne znam puno o tome, ali tako vam to ide. Dakle, kažem crvena, pogledam u publiku. Stavljam gornju tu. Kažem opet crna, mogu sad pogledati u kartu. Sad zapravo mogu svaku kartu pogledati, da se stvarno uvjerim. Kažem crvena, te na kraju
crvena, opet držim ovdje dvije, ok, stavljam ih gore, sve lijepo poravnam, pričekam par sekundi, pucam prstima i nevjerojatno crne karte opet skoče dolje i crvene skoče tu. Ovaj put radim malo drugačiji potez, odnosno umjesto da radim ovo kao prvi put, ovaj put ću samo jednu kartu staviti gore, a ovu tu ću vratiti tu. Znači, ja volim drugu kartu staviti gore, možete staviti koju hoćete. Dakle, hop hop, možete sad staviti ili ovo ili ovo. Ja volim staviti ovu gore, ovu vratiti dolje. Vi možete staviti ovu samo gore, sve jedno. Ok, ja volim ovo napraviti, tuk, i onda ovu dolje. Nekako, fluentnije izgleda, ne znam. Ok, dobro, napravili smo to i idemo sad dalje. Znači, situacija ovdje nam je sljedeća. Ovdje nam je sljedeća. Sad kažem, ok, pa čekajte malo, pa kako uopće onda izmiješati ove karte? Mislim, kad ih probamo promiješati, one se same odvoje. Imam jednu metodu za to, dosta je zanimljiva. Naime, ide ovako. E sad već sam napravio jedan potez, a to je da sam uzeo ovdje crvenu kartu. Znači, dok to govorite, uhvatit ćete ovdje s malim prstom mali break. Okay? Znači, kažete, pa kako uopće izmiješati ove karte? Znači, tu sad s palcem pogurnem, to govorim, vratim je natrag na mali prst, znači, hop, hop, ovaj potez ste već 100 puta vidjeli od mene, znači, tuf, tuf, ok, nije teško, znači, lagano pogurnem na srednji prst, kad vraćam, samo hvatam s malim. Još jedan put, tup, tup, to je to, uvježbajte. E sad, znači, dignem ju sa srednjim, tu ju dignem, tu ju vratim. Eto, u sekundi, znači, kako ćemo sad ove karte izmiješati, to imam malo prstu, i kažem, a pa, ima jedna metoda. Ok, znači sad to skupim i kažem, ima jedna metoda, znači to napravim s prstom, kao da sam morao, imao razlog da spojim ove karte, da mogu napraviti tu radnju s prstom, ok? No nisam to bez veze, tu sad ja sam stavio sve na kup, kažem, ima jedna metoda, naravno ne morate vi to napraviti, kažem, možete reći, pa ima jedna metoda, znači bilo koju gesture napravite, ne znam kako se to kaže na hrvatskom, bilo koji pokret s rukom, znači, ima jedna metoda. Okreć sad, ovdje neću da se vidi ova osmica, znači imam 4 karte trenutno iznad malog prsta, znači onu crvenu koju sam uhvatio plus 3 crne gore. Sad ću ih uzeti sa desnom rukom, a ove u lijevoj ću odmah okrenuti ovako. Znači, hop, okrenem ih. Stavljam ih dolje i sad ljudi misle da su tu 3 crvene, međutim nisu, tu su crvena, crna, crvena. To je savršeno za ono što nama treba, međutim ovdje još uvijek imamo crna, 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 crvena. Moramo to nekak posložiti, pa način na koji to radimo je da uzimamo gornju, zatim uzimamo sljedeću i sad ove tu držimo dvije, međutim nećemo ih vratiti gore, nego ih stavljamo između ove dvije. I držimo sad zapravo te dvije karte sa ove dvije, takozvani chopstick hold, znači ništa teško. Samo držite dvije karte tu sa preostale dvije koje imate. Čini se kao da imate 3 karte. Zapravo su naravno 4 i kažete ok, crne karte tu. Trik je sad gotov. Sve što trebamo napraviti je lagano uzeti ove crvene, staviti ih gore, malo puhnemo i umjesto da sad budu odvojene, one se promiješaju i dobijemo crvenu, crnu, crvenu, crnu, crvenu i na kraju normalno imate dvije. Okrenete ih zajedno, crnu. Niko neće baš biti sumnjičav u vezi ovoga jer tu se onak i ovako čekuje crna karta na kraju. I stvarno ne, crna karta na kraju. To je to. Naravno, uzmite karte. I to je to. Završili ste. Nadam se da ste sve razumjeli. Ako niste, vratite si video, pogledajte opet. Sigurno sam da ima dijelova koji vas više zanimaju, dijelova koje ste pohvatili. Hvala lijepo na gledanju. Uživajte, ugodan dan. Za još više videa se pretplatite, ostavite komentare, lajkajte video, zapratite me na Instagramu, sve imate u descriptionu i to je to. Uživajte ugodan dan i pokažite ovaj trik svima živima. Bok!